Požar je naravno ugašen prije nekoliko dana, a problem su pravila sa ta naknada isparavanja koja su dolazila sa mjesta koje je bilo obuhvaćeno požarom. 90 i više procenata tih požarišta, da kažem, je nasuto pijeskom, odnosno grubim, krupnim materijalima da bi se spriječila ta isparavanja. Ostao je još neki dio od oko 400 metara nekih prilivnih kanala koji nisu nasuti tim materijalom i odatle dolazi još sporadična isparavanja. Međutim, ono što je također bitno da se odmah napomene na početku, vršena su mjerenja kvaliteta vazduha. Prvi je vršen odmah nakon izbijanja požara i on je pokazao naravno štetne hemikalije u samom vazduhu u velikom procentu iznad dozvoljenog. Drugo mjerenje je rađeno u ponedjeljak, čini mi se u nedjelju navečer u ponedjeljak, nemojte me držati za riječ, i on dosta pokazuje bolje rezultate u smislu da su te vrijednosti smanjene za 40, čak do 60% u odnosu na prvo mjerenje. Još uvijek su one iznad dozvoljenih granica, međutim, također struka kaže kada isparavanja potpuno prestanu, što evo sada je već evidentno da se dešava, trebalo bi 24 do 48 sati da vazduh potpuno postane čist, odnosno da dođu vrijednosti na one koje su u granicama normale i koje naravno nisu štetne za život i zdravlje ljudi.